Pozdrav, neka Bog duboko blagoslovi tvoj život u ovom trenutku. Ova molitva je za vas koji tražite odgovor, znak smjera, malo više mira u srcu i jasnoću da nastavite hodati. Možda ste ovdje stigli bez da ste u potpunosti razumjeli razlog, ali postoji nešto dragocjeno kada nas riječ pronađe u pravo vrijeme. Ponekad Bog ne govori glasno. On govori smireno, pažljivo, s blagim osjećajem da još uvijek postoji put, još uvijek postoji smjer i još uvijek postoji veća briga koja vodi svaki korak. Danas vas želim podsjetiti na jednostavnu, ali snažnu istinu. Nebo nije daleko od vas. Bog poznaje vaše srce, promatra vaše putovanje i točno zna što vam je potrebno primiti u ovom trenutku. Nije slučajno da vas je ova molitva doprla. Postoje trenuci kada riječ postane utočište, molitva postane odmor, a trenutak vjere može reorganizirati ono što se u nama činilo zbunjujućim. Biblija nas na tako lijep način podsjeća da se Bog brine za nas i vodi nas putovima mira. Kao što je napisano u Psalmu 23, Gospodin je pastir moj, ništa mi neće nedostajati. Ova riječ ne dolazi da optereti vaše srce, već da donese sigurnost. Podsjeća nas da postoji prisutnost koja vodi, podržava i osvjetljava put, čak i kada još ne možemo sve jasno vidjeti. Možda danas tražite odgovor koji nije došao od ljudi, situacija, pa čak ni od vaših vlastitih pokušaja da sve shvatite. Možda duboko u sebi samo trebate osjetiti da je Bog još uvijek s vama, da vas još uvijek sluša, da još uvijek priprema susrete, riječi, upute i brigu koja dolazi u pravo vrijeme. I kada nebo pošalje nekoga da ozdravi, to nije uvijek onako kako zamišljamo. To može biti riječ koja dira srce. To može biti razgovor koji donosi smirenost. To može biti molitva koja vraća dah. To može biti svjetlo koje se pojavljuje tamo gdje je nekada bila sumnja. To može biti Bog koji koristi ovaj trenutak da vas podsjeti da ne morate sve nositi sami. Ako vas je ova fraza na neki način dirnula, napišite u komentarima Bog se brine za mene. Neka ovaj komentar bude izjava povjerenja, malo sjeme vjere posijano u ovom trenutku. A ako ste ikada doživjeli vrijeme, kada je molitva stigla upravo kada vam je najviše trebalo vodstvo, podijelite to sa mnom u komentarima. Ponekad vaše jednostavno svjedočanstvo može ojačati nekoga tko također traži mir. Sada, prije nego što započnemo glavnu molitvu, dišite mirno. Dopustite svom srcu da se uspori. Ovo nije samo još jedan video. Ovo može biti susret između vaše potrebe i Božje brige. Pauza usred dana. Utočište usred vaših misli. Nježno svjetlo koje pokazuje da još uvijek postoji smjer. Možda ste pritisnuli play, jer duboko u sebi osjećate da vam je potreban odgovor, briga, prisutnost, koja će vam pomoći da krenete naprijed s više spokoja. Možda slušate ovu molitvu, jer dio vašeg srca traži odmor, traži jasnoću, traži od Boga da vam pokaže sljedeći korak. Zato mi reci tiho, u sebi. Koje područje tvog života danas najviše treba osjetiti Božju brigu? Gospodine Bože moj, u ovom trenutku stavljam se pred tvoju prisutnost otvorenog srca, smirenijeg uma i iskrene želje da ti se približim. Ne trebam imati sve prave riječi, jer znam da Gospodin razumije čak i ono što ne mogu objasniti. Gospodin zna što je u meni. On zna moje misli, moje izbore, moje puteve i svaki detalj mog života. Stoga sada ne dolazim tražiti odgovore, već počivati u sigurnosti da je tvoja prisutnost i dalje sa mnom. Ljubljeni Oče, neka ova molitva bude poput blagog svjetla koje ulazi u mjesto kojem je potrebna jasnoća. Neka svaka riječ donese mir, smjer i samopouzdanje. Neka moje srce pronađe odmor u tvojoj prisutnosti i neka moj bude organiziran u tvojoj brizi. Tvoja riječ kaže, predaj Gospodinu put svoj, uzdaj se u njega i on će djelovati. Danas predajem svoj put tebi. Predajem svoje odluke, svoje misli, svoje brige, svoje sumnje i sve što treba biti vođeno mudrošću. Uzdam se da Gospodin zna pravo vrijeme, pravi način i pravi put. Gospodine, posjeti sada moj dom, moj moje srce i sve što je dio mog putovanja. Neka tvoj mir uđe poput svjetlosti kroz prozor, donoseći smirenost, čvrstoću i vedrinu. Neka svako okruženje oko mene bude ispunjeno osjećajem brige, poput nekoga tko pronalazi sklonište nakon dugog hodanja.
Dišite mirno. Ovo je trenutak prisutnosti. Bog je ovdje. Bog sluša. Bog se brine, Oče, vodi moje korake danas. Ako postoji odluka koju trebam donijeti, daj mi mudrost. Ako postoji razgovor koji trebam voditi, daj mi blagost. Ako postoji čekanje koje moram podnijeti, daj mi strpljenja. Ako se stvara novi početak, daj mi tihu hrabrost da nastavim bez žurbe, već s vjerom. Možda mi Bog sada pokazuje nešto novo. Možda odgovor neće doći kao veliki znak, već kao drugačija vrsta mira u mom srcu. Možda me Gospodin uči da se ne mora sve riješiti odmah, jer neke stvari dođu na svoje mjesto kada naučim više vjerovati, a manje kontrolirati. Gospodine, uvedi red u moje biće. Organiziraj moje misli, smiri moje emocije i ojačaj moju vjeru. Neka mogu gledati na život s više nade. Neka mogu uočiti male blagoslove na putu. Neka mogu prepoznati brigu koju si mi već ukazao, čak i u najjednostavnijim stvarima. Tvoja riječ kaže, dobar je Gospodin, utočište onima koji se u njega uzdaju. I danas biram vjerovati. Biram se odmoriti. Biram vjerovati da me tvoja dobrota prati i da me tvoja ljubav održava, Oče. Kada moje srce želi predvidjeti vrijeme stvari, podsjeti me da i ti djeluješ u tišini. Kada želim sve shvatiti odjednom, nauči me hodati korak po korak. Kada se osjećam malen pred životnim odlukama, podsjeti me da me vode veće ruke. Ruke brige, ruke ljubavi, ruke koje ne napuštaju, ne žuri. Bog također djeluje u tišini. Gospodine, molim te da tvoja briga dosegne svaku osobu koja sada sluša ovu molitvu. Neka svaki život primi dijelić mira. Neka svako srce osjeti dobru, sigurnu i gostoljubivu prisutnost. Neka svaka osoba u ovom trenutku pronađe ne samo lijepe riječi, već istinsko iskustvo vjere. Neka nebo dotakne ovaj život s nježnošću. Neka Gospodinovo svjetlo obasja putove kojima je potrebno vodstvo. Neka se prava vrata otvore u pravo vrijeme. Neka se potrebni razgovori odvijaju s mudrošću. Neka se dobre prilike približe s jasnoćom. Neka prava osoba, prava riječ, prava pomoć i pravo razumijevanje stignu u skladu s Božjom voljom. Oče, zahvaljujem ti jer me ne zaboravljaš. Čak i kad ne primjećujem sve detalje, i dalje ti je stalo. Čak i kad ne znam kako objasniti što osjećam, ti razumiješ. Čak i kad ne vidim cijeli put, pozivaš me da s povjerenjem napravim sljedeći korak. Danas primam tvoj mir, primam tvoje vodstvo, primam tvoju prisutnost. Primam sigurnost da mogu nastaviti s više lakoće nego što sam započeo. Jer kada se srce okrene Bogu, nešto u nama počinje se usklađivati. Gospodine, neka ova molitva dosegne i ono što nisam naglas spomenuo. Ti znaš tihe molbe, znaš iskrene namjere, znaš što se čuva u mom srcu. Sve predajem u tvoje ruke i počivam u sigurnosti da je tvoja briga veća od moje sposobnosti razumijevanja. Neka moje srce nađe mir u tebi. Neka moja vjera bude ojačana na jednostavan i istinit način. Neka moj život i dalje bude vođen putovima mira, mudrosti i nade. Gospodine Bože moj, s pouzdanjem ostajem u tvojoj prisutnosti, znajući da te svaka riječ ove molitve dopire s iskrenošću. Ne želim samo pitati, želim i zahvaliti. Hvala ti za život, za dah, za prilike koje tek dolaze, za vrata koja Gospodin pažljivo priprema i za odgovore koji stižu u pravo vrijeme. Hvala ti jer, čak i kada ne vidim sve jasno, mogu vjerovati da postoji svjetlo koje vodi moj put. Oče, neka mi tvoja prisutnost pomogne da koračam s više ravnoteže. Neka se ne izgubim u žurbi, niti skrenem s onoga što donosi mir mom srcu. Nauči me da ovaj dan živim mudro, da bolje biram svoje riječi, da bolje pazim na svoje misli i da s zahvalnošću vidim ono što je već predamnom. Tvoja riječ kaže, vodi me u svojoj istini i pouči me. Danas, Gospodine, molim upravo to, vodi me, pouči me, pokaži mi put spokoja, povjerenja i vjere. Neka ne hodam samo po onome što vidim, već i po sigurnosti da je Gospodin sa mnom. Ako postoji išta što treba biti organizirano u meni, neka to bude organizirano s tvojim mirom. Ako postoji neka odluka koja čeka zrelost, neka dođe popraćena jasnoćom. Ako postoji bilo koji korak koji trebam poduzeti, dopusti mi da ga učinim mirno,
bez straha od procesa, bez tjeskobe zbog ishoda, jednostavno vjerujući da Gospodin podržava one koji se predaju tvojoj brizi. Dišite mirno. Ovo je trenutak prisutnosti. Bog ne zahtijeva žurbu od tvog srca. On nudi smjer, Gospodine, osvijetli moj put poput jutarnje svjetlosti, koja polako ulazi i otkriva ono što se nekad činilo skrivenim. Neka vidim mogućnosti tamo gdje je prije bila samo sumnja. Neka prepoznam brigu u detaljima. Neka shvatim da se tvoja dobrota očituje i u malim stvarima, u lijepoj riječi, u potrebnoj stanci, u novoj ideji, u jednostavnoj prilici, u diskretnom novom početku. Ljubljeni Oče, postavi dobre ljude na moj put. Ljude koji donose mir, istinu, poštovanje i vodstvo. Drži podalje od mene ono što zamagljuje moju jasnoću, ne iz straha, već iz mudrosti. Približi mi ono što doprinosi mom rastu, mojoj vjeri i mom hodu s tobom. Neka moj dom bude mjesto mira. Neka moj stol bude blagoslovljen. Neka moj posao, moji projekti, moja obitelj i moji izbori budu pod tvojom brigom. Neka sve što danas radim bude ispunjeno s malo više svjesnosti, prisutnosti i vjere. Postoje trenuci kada samo trebamo šutjeti i vjerovati. A danas biram vjerovati. Vjerujem da Gospodin zna kako otvoriti vrata bez zabune. Vjerujem da Gospodin zna kako okupiti ljude u pravo vrijeme. Vjerujem da Gospodin zna kako nježno obnoviti snagu, poput ponovnog paljenja svjetla u duši. Vjerujem da se Gospodin brine za ono što predajem, vodi ono što ne razumijem i održava ono što se još uvijek formira. Oče, molim te da ova molitva dosegne svaku osobu koja je do sada ostala. Neka u ovom trenutku osjete drugačiju vrstu mira. Neka shvate da nisu sami u svojim izborima, čekanju i sljedećim koracima. Neka shvate da postoji božanska skrb koja prati njihovu priču s ljubavlju, strpljenjem i vodstvom. Tvoja riječ kaže: tvoja je riječ svjetiljka mojim nogama i svjetlo mom putu. Stoga, Gospodine, neka tvoja riječ osvijetli moje sljedeće korake. Neka ne moram vidjeti cijeli put pred sobom da bih vjerovao u svoj sljedeći potez. Neka imam mudrost za danas, nadu za sutra i vjeru za nastavak. Neka moje srce nađe odmor u tebi. Neka se moj smiri. Neka moj život bude dotaknut jasnoćom. Neka moje misli postanu lakše, moji izbori svjesniji, a moj put postojaniji. Gospodine, predajem ti ovaj trenutak. Predajem se tko sam, što imam, što planiram i što još ne znam kako riješiti. Predasem svoju obitelj, svoje snove, svoj dom, svoje projekte i svoj put. Neka sve bude vođeno tvojom voljom, s mirom, ljubavlju i mudrošću. A sada, s vjerom i poštovanjem, molim se kao što nas je Isus učio: Oče naš koji jesi na nebesima, cveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kao što je na zemlji, kao što je na nebu. Kruh naš svagdanji daj nam danas, oprosti nam naše grijehe, baš kao što mi opraštamo onima koji su nas uvrijedili. I ne uvedi nas u napast, ali izbavi nas od zla. Amen, Gospodine. Nakon ove molitve idem naprijed s većim samopouzdanjem. Ne zato što imam kontrolu nad svime, već zato što znam da sam pod tvojom brigom. Predajem ovaj dan, ovu noć, ovu fazu i sljedeće korake u tvoje ruke. Neka mir prevlada, neka vjera traje, neka se vodstvo pojavi u pravo vrijeme. Neka srca nađu mir i neka život i dalje bude vođen tvojim svjetlom. Vjerujem da Bog i dalje bdije nad nama. Vjerujem da se od ovog trenutka nadalje može dogoditi nešto dobro. Vjerujem da Gospodinova prisutnost prati one koji iskreno mole. U ime Isusovo, amen. Ako ste stigli dovde, primite ovu poruku s ljubavlju. Bog i dalje s pažnjom vodi vaš život. Čak i kada se izvana sve čini jednostavnim, nešto dragocjeno događa se u onima koji mole s vjerom. Molitva izrečena s iskrenošću može smiriti srce, obasjati misli i otvoriti prostor za novi način gledanja na put koji je pred vama. Mnogi ljudi osjećaju nešto posebno na kraju ove molitve, jer upravo u tom trenutku srce postaje otvorenije, osjetljivije i spremnije na povjerenje. Možda vam je Bog progovorio kroz neku frazu, dobro sjećanje, osjećaj mira ili tihu sigurnost da možete nastaviti. Ako vam je Bog danas progovorio, napišite u komentarima: čuo sam. Neka ova fraza bude jednostavna izjava vjere, prisutnosti i povjerenja.
Ako vam je ova molitva donijela mir, ostanite s nama. Svaki dan hodamo zajedno, u molitvi, u vjeri i u potrazi za lakšim, vođenijim životom bliže Bogu. Pretplatite se na kanal, ostavite lajka i podijelite ovu molitvu s nekim kome je danas također potrebna riječ utjehe. Prije nego što završim, želim vam uputiti spokojan poziv. Ako želite predati svoj život Isusu, obnoviti svoju vjeru ili se jednostavno približiti Bogu, učinite to iskreno, u svoje vrijeme, sa slobodom i istinom. Možete reći u sebi: Gospodine Isuse, otvaram ti svoje srce. Vodi moje korake, ojačaj moju vjeru i pomozi mi da živim bliže tvojoj prisutnosti. Ne moraju to biti savršene riječi. Bog razumije iskrenost onih koji mu pristupaju s poniznošću. Neka ova žrtva bude lagana, istinita i puna mira. Neka Bog blagoslovi vaš dom, vašu obitelj, vaše misli, vaš put i sve što se za vas priprema. Nastavite s pouzdanjem, nastavite s vjerom, nastavite znajući da Božja briga ne prestaje kada se ova molitva završi. Ono što je Bog danas otkrio bio je samo početak. Novo doba već se oblikuje.